Također želim da pozdravim njegovu ekscelenciju, ambasadora Mađarske u Zagrebu, zamjenika muftije i sve ostale goste. Ovo što gospodin gradonačelnik Milan Bandić radi ovdje godinama, mogu reći da ovakav primjer treba da slijedi svi oni koji su u mogućnosti da na ovakav način grade mostove među ljudima, među djecom. Pogotovo evo ove godine vidimo da su tu djeca iz Austrije, zatim iz Mađarske, djeca iz Srebrenice zajedno sa djecom iz Hrvatske. Dakle, ovakvi mostovi i ovakva prijateljstva su siguran put ka boljoj i prosperitetnijoj budućnosti svih naroda u svijetu. Još jednom, dakle, hvala gospodinu Bandiću, hvala svima onima koji su doprinijeli da ovaj projekat zaživi i živi danas ovdje i od srca, dakle, želim vam svako dobro, da se lijepo provedete ovdje na ovom odmaralištu i ako Bog da se vidimo svi zajedno ovako, i djeca iz Mađarske i djeca iz Austrije kod nas u Srebrenici.